Blagoslovi Bože ovo jelo da okrijepi naše tijelo. Ova je dječja molitva zasmetala roditelju pa se požalio Zagrebačkoj udruzi Protagora, poznatoj po radikalnim stavovima prema crkvi. U radu vrtića jako puno postoji religijskih elemenata, jako puno kršćanskih sadržaja, međutim to očito neke pojedince smeta, ne znam zbog čega. Udruga je solinski slučaj objavila na internetu, proglasila ga ideološkim nasiljem nad djecom i pritužba se brzo pretvorila u skandal. Ovdje se radi o klasičnom primjeru iskorištavanja, možda čak neinformiranosti i zbunjenosti jednog pojedinca da bi se promicala kriva načela jedne udruge. Ravnatelj ističe kako je dijete naknadno upisano i da roditelji nisu bili na zajedničkom sastanku gdje se odlučuje o osjetljivim stvarima, niti su kasnije zbog nečega negodovali. Ako ima doista nekakav pojedinac što to ne želi, isto to treba omogućiti takvim pojedincima. U ovom državnom vrtiću kažu kako su imali i djece islamske vjeroispovijesti i nije nikad bilo problema. Molitva nikome nije smetala. Sama molitva po sebi sigurno nije ništa ni loše, nego je nešto što može biti dobro i plemenito i korisno. Međutim, ja bih se zapitala da li ta djeca predškolske dobi i kod kuće mole prije jela. Htjelo ne htjelo, dijete čiji se roditelj bunio sada se moli s drugom djecom, a ravnatelj je ministarstvu morao napisati opširan izvještaj.